Na današnju konferenciju ste ljubazno pozvani i obratit će vam se gospoda predsjednik Arif Hasić i gospodin dopredsjednik Reuf Jamnaković. Oni će pokušati da vas obavijeste i predstave dosadašnje aktivnosti naše stranke kao i aktivnosti koje su vezane za formiranje liste kandidata za općinsko vijeće kao i izbora kandidata za općinskog načelnika. Molimo sve prisutne da pažljivo slušaju izlaganje i nakon izlaganja postavite pitanje ako imate. Prvi će vam se obratiti gospodin Arif Hasić. Cijeneći sveukupnu situaciju i jako loše stanje u kojem se nalazi naša općina, makoliko aktuelna vlast pokušavala neargumentovano predstaviti jedno dobro stanje, svjesni smo da kao nikad do sada svi zajedno moramo smoći snage i volje da počnemo ispočetka graditi novu i bolju budućnost za sve građane općine Visoko. Da bi se istinski krenulo u ovakav poduhvat, moramo svi zajedno da se više poštujemo i uvažavamo, te da bez ikakvih rezervi, ličnih interesa i sukoba odaberemo najbolje kadrove koje imamo na našoj općini i koji nas mogu povesti u bolju budućnost ovog grada. Stoga želimo da iskažemo svoju političku odgovornost i stavimo se na raspolaganje svim građanima naše općine, te ovim putem iskažemo svoju spremnost i pozovemo sve privredne i političke subjekte, sve građane naše općine da bez ikakvih stranačkih, nacionalnih, vjerskih i teritorijalnih konotacija zajedno u duhu tolerancije i moralnih vrijednosti zajednički ponudimo najbolje kandidate i na izbore izađemo sa najkvalitetnijim kadrom za općinskog načelnika koji će bez ikakvih predrasuda povesti ovu općinu na puteve kojima je nekad ona i išla. To naši građani u najmanju ruku i zaslužuju. Smatramo da i naši sugrađani, stanovnici općine Visoko, dijele naše mišljenje, da je dosta više podjela na političkim, nacionalnim i teritorijalnim osnovama, bar kada su u pitanju lokalni izbori, i da je konačno došlo vrijeme da se na veoma važne funkcije, kao što su pozicija načelnika općine i općinskih vijećnika, izaberu obrazovani, moralni, sposobni i nekompromitovani građani bez obzira iz kojih političkih opcija dolazi. Zaista je krajnje vrijeme da se počne raditi na ovakav način, jer smatramo da su sve hipoteke i lažna obećanja potrošeni i da samo sa odabranim kadrovima koje poznaju naši građani možemo izvesti Visoko na zelenu granu. Hvala vam. Želim sve skupa da vas pozdravim i dobro nam došli. Na prošloj konferenciji mi smo dali obećanja, sebi zadatke, a vama smo obećali da ćemo se sastati kad završimo jedan dio aktivnosti koje smo planirali. U međuvremenu od prošle konferencije mi smo se aktivirali i ojačali smo kadrovski općinski odbor i smatramo da je to veliki uspjeh za nas. U međuvremenu su pristupili u općinski odbor gospodin Purgaš Šepik, Ramović Jakub, Abeš Nezije, Dokso Nihar, Suđuka Nermin, Ahmić Nermin i ostali. Da ne nabrajam. Radi se o privrednicima koji zapošljavaju mnogo ljudi i koji svoje obaveze izvršavaju redovno. U međuvremenu smo formirali i sve mjesne odbore. Mjesni odbori su u aktivnostima prijedloga za kandidata za listu vijećnika i usput obavljaju i prijedlog za načelnika opštine. Ubijeđeni smo da možemo bolje i znamo kako. Predlažemo svim političkim subjektima da razmotrimo mogućnosti izbora najsposobnijih ljudi koji zavređuju da predstavljaju i vode našu opštinu u naredne 4 godine. Znači, mi pozivamo sve
političke subjekte otvoreni smo za saradnju i razgovor. Ja vam se zahvaljujem.